Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme dok su neki razgovarali o hramu, kako ga rese divno kamenje i zavjetni darovi, reče Isus, doći će dani u kojima se od ovoga što motrite neće ostaviti ni kamen na kamenu nerazvaljen. Upitaše ga, učitelju, a kada će to biti? I na koji se znak to ima dogoditi? A on reče, pazite, ne dajte se zavesti. Mnogi će doista doći u moje ime i govoriti ja sam. I vrijeme se približilo. Ne idite za njima. A kad čujete za ratove i pobune, ne prestrašite se. Doista treba da se to prije dogodi, ali to još nije odmah svršetak. Tada im kaže, narod će ustat protiv naroda i kraljestvo protiv kraljestva i bit će velikih potresa i po raznim mjestima gladi i pošasti. Bit će strahota i velikih znakova s neba.